Počinjemo današnju kulturno-sportsku manifestaciju Dani mjesne zajednice Gorica Zenica. Hvala lijepa. Dragi naši domaćini, mještani mjesne zajednice Gorica, dragi gosti koji su stigli iz Vranduha i svi vi koji ste danas sa nama, želim da vas u ime učesnika ove manifestacije najiskrenije pozdravim i zahvalim što ste svoje vrijeme odvojili da provedete danas sa nama. Ja sam Sidžida Beganović-Isaković i u ime izvođača želim vam dobar dan, eselamu alikum i dobro nam došli. Hvala još jednom. Dakle, u večerašnjem programu imat ćete priliku da vidite kulturno-umjetnička društva i to tri. Naravno, domaće snage, kulturno-umjetničko društvo Gorica, zatim kulturno-umjetničko društvo Kula Vranduk iz Vranduka i ansambl Bosnia Folk iz Zenice. Zbog čega smo danas tu i koji je sadržaj manifestacije Dan mjesne zajednice Gorica, kao i riječ dobrodošlice domaćina, uputit će nam gospodin Avdo Kovač, predsjednik mjesne zajednice Gorica. Dragi prijatelji, poštovani gosti, poštovani komšije. Na početku obraćanja želim sve da vas poselamim i da vam se zahvalim što ste svojim prisustvom dali doprinos i podršku današnjoj završnoj kulturno-sportskoj manifestaciji pod nazivom Dani mjesne zajednice Gorica. Posebno selamim sve naše goste i dobro nam došli u Goricu. Također, svojim mještanima želim od svih srca čestitati obilježavanje prve godišnjice naše mjesne zajednice, to jest prvi rođendan. Planske aktivnosti kulturno-sportske manifestacije pod nazivom Dani mjesne zajednice Gorica počeli smo održavanjem svečane sjednice organa mjesne zajednice Gorica dana 8.5.2009. godine. Zatim 10.5.2009. godine članovi muzičke sekcije su priredili